Sreća mi je osoba bila najveća zagonetka. Nisam puno znala o njoj. Samo da je živjela jednim izuzetno zanimljivim životom, društvenim životom. Bila je građanka, iako rođena na selu. Proputovala je nešto iz svijeta. I prva mi je biljka pala na pamet, metica. Menta piperita nalazi se u ovoj mješavini, iako na našem plakatu imamo meticu, mentu longifoliju. Puno metica je ljekovito, ali ova se sigurno servirala u gradskoj kavani tih godina kada je ona sjedila, pušila i razgovarala s muškarcima na ravnopravnoj nozi. Budući da je mi je trebala mala pomoć za ovu mješavinu, dobila sam je od moje mentorice, koja je rekla, stavit ćemo tu i iđirot, ovo je korijen te biljke, i sjeme konopljike. Kad sam pomirisala tu mješavinu, to je bilo to. To je to što predstavlja jednu jaku ženu, konopljika, koja djeluje na sve ženske probleme, pomaže balansiranju estrogena. I taj iđirot, za njega mi je bilo zanimljivo da pomaže kod odvikavanja od pušenja. Znači, izbacimo je iz kavane, stavimo je za pisaći stol, neka napiše na jedno od najromantičnijih romana u Hrvatskoj.